Ekipa emisije Školska liga bila je na preskonferenciji uoči Europskog juniorskog triatlon kupa koji će se održati na sportsko-rekreacijskom centru Jarun. Zagreb je tako po drugi puta potvrdio izniman organizacijski infrastrukturni standard i kvalitetu koji će potvrditi domaćinstvom najvećeg europskog okupljanja mladih sportaša u triatlonu koji će se drugu godinu za redom održati u hrvatskoj metropoli. 400 mladih sportaša triatlonaca će upravo u glavnom hrvatskom gradu tražiti kartu za Olimpijske igre mladih, najjače juniorsko svjetsko natjecanje. Europski kup u Zagrebu rezultat je iznimne suradnje Zagrebačkog i Hrvatskog triatlon saveza s upravom grada Zagreba, Ureda za sport grada Zagreba te Športsko-rekreativnog centra Jarun. Iz Zagrebačkog triatlon saveza mogu reći da sam izrazito zadovoljen s obzirom da smo dobili zeleno svjetlo za organizaciju ovog natjecanja, koje je u principu natjecanje najviše razine za mlade sportaše juniorske kategorije. Natjecanje je ranga Europskog kupa gdje sportaši skupljaju bodove koji će ih plasirati na europsku ljestvicu, a samim time znači, postoji šansa znači, za ulazak i u razvojne programe našeg Hrvatskog olimpijskog odbora. S druge pak strane, to što je kolegica rekla, sportaši skupljaju bodove za sljedeću godinu natjecanja olimpijskih igara mladih koje će se održati u Buenos Airesu. Na ovome našem događaju sad već to postaje tradicionalno, okupit će se tam kadetska juniorska elita u disciplini sprint triatlona. Za one koji ne znaju, to je mali sprint triatlon, ima 750 metara plivanja, 20 km bicikla i 5 km trčanja. To će se održavati tu na našem Zagrebačkom moru, kao što je rekao naš Dorijan. Tu će biti i otvorenog tipa, tu će se moći sudjelovati i svi naši takmičari, bit će i kup Hrvatske, tako da se mogu pridružiti i svi oni rekreativci koji svakim danom sve više i više u Hrvatskoj, što nas posebno raduje, a najviše nas raduje što, a Dorijan je malo prije naglasio, što imamo sve više i više mladih i sve više i više se priključuju mladi, imamo sve više i više objekata i bazena, imamo i ovaj Jarun, tako da ja očekujem već u narodnom olimpijskom ciklusu da ćemo iznjediti jednog našeg takmičara ili takmičarku da ode nam. U proteklih godina smo stvarno napravili sve da bi se svako natjecanje održalo, da bi se zadovoljili sve tehničke uvjete, pa tako i ove godine nastavit ćemo ići u tom smjeru. Ne sumnjam da će natjecanje proći u najboljem redu. Dorijan i Triatlonski savez su napravili dosta stvari što se tiče tehničkih uvjeta. Samim time je izmišljanje ležećih policajca pretprošle godine, što uveliko pomaže samo pri održavanju utrke. Mi kao rekreacijski centar Jarun nastojit ćemo osigurati sve korisnike i sve posjetitelje u tom trenutku da ne dođe do nekakve nezgode ili dolazi veliki broj posjetitelja i velika je zainteresiranost, tako da evo, to što se tiče nas, samo logistika i osiguranje samo utrke. Sad je ovo već jedna visoka razina evropske juniorske najviše kvalitete koja vjerujem da će oni kao i puno puta do sad opravdati u cijelosti svoje povjerenje ovo koje mi je ukazala Europska federacija, a isto tako da ćemo mi kao grad Zagreb, odnosno objekt na kome se provodi to natjecanje, u cijelosti ispuniti one visoke standarde koji zahtijevaju ovako visoka natjecanja. Tako da grad Zagreb u cjelokupnom sustavu sporta ima jedan dio koji se zove te sportske prirode ili velike sportske prirode i označaja za grad Zagreb, među koje zasigurno spada i ovako jedno veliko natjecanje.